ponosan na publiku kao što je Torcida večeras. Hvala vam! Posebno želim pozdraviti doktora Mustafu, predsjednika Međunarodne ali moram mu se zahvaliti za onu rečenicu kad je rekao da ono što je Brazil u nogometu, to je Hrvatska u rukometu. Večeras pozdravljam Pulu, Poreč, Osijek, Varaždin, Zadar, Zagreb i pozdravljam sve ljude dobre volje koji su ponosni na ovaj događaj iz Hrvatske. Na jedan poseban način želim zahvaliti Rukometnom savezu i svim divnim ljudima, od onih najmanjih koji su ovo gradili pa do onih koji danas uživaju ovdje. Dear friends, ladies and gentlemen, welcome to Croatia. I would like to welcome you in the name of the Croatian government and Prime Minister Sanader, and be proud to be on Croatia on this great event. I na kraju, dragi prijatelji, moram reći još jednu misao. A ona kaže, rukomet je igra koju igraju svi, ali uglavnom Hrvati pobjeđuju. U ime predsjednika Sanadera, cijele vlade, mi je posebna čast proglasiti 21. svjetsko prvenstvo u rukometu za muškarce otvorenim. Živjeli!